ona koja bi zapravo mogla demistificirati cijelu tu stvar i taj slučaj odbio očitovati. Mislim, kako je moguće da Porezna uprava koja inače by the way najinformatiziranija, pardon, evo i meni se dogodi lapsus lingve, ustanova, kako je moguće da ona odbije ovaj zahtjev Povjerenstva? Evo i to me isto među ostalim zanima, odgovor na ovo pitanje.